Za popunjavanje cjenika u sustavu morate nakon logiranja u lijevom dijelu trake kliknuti na cjenici, što vas odvede na meni gdje imate listu svih vaših cjenika u sustavu. U ovom slučaju to je 5 cjenika, 3 od koja su boravišne pristojbe i 2 su zapravo noćenja što se tiče samog smještaja. Sad ako kliknem na sam cjenik da ga rastvorim, vidim da on nema nikakvih razdoblja cijena. Znači moram kreirati razdoblja cijena, a to činim tako da u desnom dijelu kliknem na ovu ikonicu period cijena, gdje moram odabrati početni i krajnji datum za koji kreiram neki period. Ajmo reći da u ovom slučaju kreiram od 1.1. do 1.2. i onda biram tip jedinice za koji kreiram razdoblje, recimo da mi je to deluxe i cijena koja ide za to razdoblje za taj tip jedinice. Kad kliknem na potvrdi, vidim da mi se to razdoblje kreira i tako sad moram popuniti za sve druge tipove razdoblja i za sve tipove jedinica cjenik za cijelu godinu. Mogu pojednostaviti proces tako da recimo da sad kreiram od 1.2. do 1.3. Ako mi sve jedinice imaju ista razdoblja, recimo da mi je od 1.2. do 1.3. mogu opet odabrati deluxe, reći da mi je cijena u tom slučaju za taj mjesec 120, ali mogu kopirati datume na sve ostale jedinice. Ako to sad napravim, ono mi je kopiralo datume, ali mi je postavilo ovu defaultnu cijenu od 1000 eura koju mogu urediti tako da samo kliknem i upišem po želji cijenu, ali ne moram ponovo kreirati ta razdoblje. Nakon što smo to napravili, možemo isto tako napraviti za ovaj prvi period. Mogu kliknuti na njega i mogu samo kliknuti kopiraj datume, da on kopira sve ove druge i samo popunim sa cijenama koje mi trebaju biti. Kad popunite tako cijeli period, napravi se taj cjenik za tu godinu. Isto tako, ako imate cjenik u prošloj godini, ako ste imali neka razdoblja, recimo sad se tu odem na 2024. i vidim ovo noćenje sa doručkom mi ima već neke cijene, ja ih mogu prekopirati. Znači sad ću se vratiti u godinu 2025. gdje mi cjenik noćenje sa doručkom nema ništa, ali tu sa desne strane postoji ova ikona koja se zove kopiraj datume, klik na koju mi otvori modal unutar kojeg biram, znači iz koje godine, znači kopiram iz godine 2024. u godinu 2025. Znači iz kojeg cjenika noćenje s doručkom u cjenik noćenje s doručkom. Znači isto tako mogu kopirati iz jednog cjenika u drugi, iz jedne godine u drugu, po potrebi kako vam god treba. Ja ću sad kopirati iz 2024. u 2025. Cjenik noćenje s doručkom. Klik na potvrdi i sad vidim da mi se taj cjenik popunio. Ovaj cjenik mi je cjenik po gostu, a Booking Engine cjenik mi je samo cjenik po sobi. Znači to imate tu u ovim postavkama pod ažuriraj, znači je li cijena prema broju gostiju ili je cijena po sobi. Znači recimo ovaj mi je cjenik po sobi pa upisujem samo cijene po sobi, a noćenje s doručkom mi je po osobi pa upisujem za svaku osobu i za svaki broj gostiju upisujem koja mi je cijena za to razdoblje za taj broj gostiju. Znači još jednu stvar koju morate paziti, da napravite znači razdoblja gdje jedno završava, drugo počinje. Znači recimo ovo mi je razdoblje od 1.1. do 1.2. što znači da iduće razdoblje počinje od 1.2. Znači meni je zadnja cijena u ovom razdoblju koja će mi imati cijenu 100 je 31.1. Znači već od 1.2. mi cijena ide na 120. Tako ako slučajno krivo napravite pa napravite razdoblje da mi je ovo od 1.1. do 1.5. a onda ovdje stavite da je od 2.5. znači da 1.5. nema cijenu i da će se tu poslati ona defaultna cijena od 1000 eura. Jer vidim da mi je tu neka rupa. Znači to sad mogu popraviti samo tako da kliknem i kažem da je zapravo početni datum 1.5. Znači sad sam popunio ta dva cjenika, a recimo za cjenike isto imate ove virtualne cjenike ako ste kreirali. Oni što god upišete u sami cjenik, oni mogu umanjiti ili uvećati cijenu za određeni postotak ili za fiksnu vrijednost. Znači što god je upisano u ovom cjeniku, ako kažem umanji za određeni postotak minus 10%, znači što god je u cjeniku noćenje Booking Engine, ovaj će biti 10% manji. Znači to je sad sam popunio cjenik za tu cijelu godinu, a onda u kalendaru mogu mijenjati cijene po danu kako mi bude potrebno. Znači ovo napravite jednom godišnje, a onda po danima mijenjate cijene ako vam treba za neki dan posebna neka cijena. To ću tako napraviti da sad unutar kalendara kliknem na filter i kažem noćenje Booking Engine, primjeni filtere i vidim da mi tu sad izbacuje one cijene za deluxe sobu, znači od 100 eura
i onda 120 eura od 1. veljače koje smo napisali tamo u onim cjenicima. Znači ako sad to želim promijeniti za od recimo 5. veljače do 10. veljače, mogu kliknuti na samu cijenu, znači deluxe soba 5. veljače, klik i kažem od 5.2. do 10.2. da je cijena zapravo 150 eura. I tako se križa ona cijena iz cjenika koju smo pisali i sad ova cijena preuzima vlasništvo, kao da je ta cijena sad zapravo ona koja se gleda. Znači, ovo su cjenici u koje upisujete za dugo razdoblje, ali što god upišete u kalendar, ono ima više hijerarhijsku vrijednost, znači ovo je uvijek ona cijena koja se šalje na kanale, za izravnu prodaju, za Booking Engine i tako to. Ako želite vratiti ovu cijenu nazad na 120, to možete napraviti tako da upišete ručno 120, ili ako niste sigurni gdje ste postavili tu cijenu i želite vratiti nazad onu iz cjenika gdje je ova 120, možete klikom na cjenike otvoriti taj cjenik i klik na razdoblje. Imate ovo ukloni dnevne cijene za odabrani period i tip sobe. I ako to kliknem, obriše mi se ona cijena od 150 eura. To je to što se tiče cjenika. Još samo da vam pokažem, znači ono što smo govorili, virtualni cjenik. Znači virtualni cjenik je 10% jeftiniji od ovog i ono mi kaže da nije dozvoljeno ažuriranje cijena virtualnih cjenika zato što ono automatski oduzima 10% od onog cjenika na koji se veže. To je to što se tiče cjenika. U idućem videu ćemo vam pokazati kako otvoriti prodaju i postaviti minimum stay restrikcije, a za sva ostala pitanja uvijek smo dostupni na support aplikaciji.